Klub koji je ispisao povijest hrvatskog tekvandoa, Div Knin, proslavio je 20. rođendan. I to radno, jer slavlje se poklopilo s organizacijom međunarodnog natjecanja Knin Open. Po bodove za nacionalnu rang listu stiglo je 58 klubova iz susjedne Bosne i Hercegovine i Slovenije. Tuklo se u Kninu 600-tinjak boraca mlađeg uzrasta. Štedilo se protivnika nije. Na borilištu svi odreda do ušiju zaljubljeni u korejsku borilačku vještinu. Od uvijek sam volio, ajmo reći, lupat nešto sa nogama i tak. Naprimjer, drveće, bratiće i tak. Dignuli su gosti za domaćina palac gore i za njihove uspjehe također, jer pisao je Div Knin hrvatsku tekvando povijest, ne jednom. Okitili su se sa 6 evropskih i 2 svjetske medalje. 2005. prva zlatna medalja evropska kadetska otišla u Knin, to je i za HTS. 2007. još Hrvatska nije imala zlatnog juniora, u Knin je došao junior zlatni. 2014. Hrvatska još uvijek nije imala zlatnu medalju na svjetskom juniorskom prvenstvu, došla je u Knin. Diče se Kninjani svojim prvacima, Mateo Mijelić i Stipom Jaronijem, a da grizu za zlato odgojio ih je trener Pinjuk. Mi nemamo drugog primjera u Hrvatskoj da iz tako malo mjesta je toliko puno šampiona nastalo. Jednostavno pravo čudo. Brusi se i sada u klubu 130 djece i Dora. Ima 10 godina i dijabetes. Sport joj je i zbog dijagnoze važan. Na tatamiju mora imati 100 očiju. Da kad se borim da me ne udare aparatić, da stalno pazim o šećerima. No klub s liste hrvatskih top 5 TKD klubova šepa financijski. Ufaju se zato u sponzore i da kako važu svako kunu, jer odlazak na turnire košta. Dobijemo od grada možda od 16 do 18 tisuća kuna. To mi skoro 2 ili 3 G turnira, mi smo već to potrošili. A kliknuli su Knin i tekvando na prvu već 97. Od tada kroz Div Knin prošlo je 2000 djece. Znamo i naše slavne nogometaše kao Ibrahimovića da je isto tekvando trenira, tako da mislim da je motorika u tekvandovu presudna zašto se roditelji odlučuju na taj sport. No put do titula nije lak, popločan je upornošću i odricanjem, i tekakvim. Jasno je to svakom tekvandoašu koji je zagrizao medalju.